Građanska inicijativa Pokret Otok smatra nacrt zakona o pomorskom dobru spornim i nejasnim. Na njihovo nedavno otvoreno pismo nadležno ministarstvo je odgovorilo kako su zakon krivo interpretirali. Pa ne mislimo da smo ga krivo interpretirali, nismo dobili jasno obrazloženje ministarstva u nijednoj njihovoj izjavi da se neće ograničavati upotreba pomorskog dobra, osim što su naglasili da bi to bilo potencijalno u nenaseljenim područjima. S obzirom da znamo jako puno uvala, vala i plaža baš u nenaseljenim područjima, smatramo da je to prilično opasno. Ako ga mi već krivo interpretiramo, onda potencijalno ga može bilo koji drugi koncesionar ili davatelj koncesija također se interpretirati onako kako njemu paše, a vjerujem da bi koncesionarima u budućnosti sigurno pasalo da ga interpretiraju na svoj način. I dok Ministarstvo mora, prometa i infrastrukture javno obznanjuje kako će se na svaki način onemogućiti zloupotrebljavanje ovog nacrta, iz Pokreta Otok su vrlo sumnjičavi. Stavljanje konkretno ovakvih stavki u zakon, gdje naravno da se eksplicitno ne kaže da se morske plaže mogu naplaćivati, ali se eksplicitno kaže da se pomorsko dobro koje je dano u koncesiju može ograđivati, djelomično ili potpuno zatvarati, potencijalno naplaćivati. Samim tim, ako se morske plaže daju u koncesiju, automatski spadaju pod pomorsko dobro koje se daje u koncesiju. Dakle, zakon treba znati pročitati i naravno na takav ga način interpretirati. Predsjednica inicijative Maja Jurišić odbacuje navod u medijima kako su Pokret Otok zvali u radnu skupinu oko nacrta zakona. Dobili smo telefonski poziv prije nekoliko mjeseci sa obrazloženjem šta bi se stavilo u zakon, ali na temelju telefonskog poziva nismo mogli dati svoje komentare, zato smo inzistirali na to da nam se pošalje nacrt prijedloga i kad smo ga dobili uputili smo svoje primjedbe i točno po stavkama koje su nas mučile na koji način bi ih mi formulirali i kako nismo dobili odgovor, zabrinuli smo se da će zapravo ovakav nacrt prijedloga doći na e-savjetovanje. Ako ovakav nacrt dođe na e-savjetovanje, da je jako malo otvorena mogućnost bilo kakvih značajnih promjena, ovo o čemu mi govorimo je značajna promjena. Davanje većih ovlasti jedinicama lokalne samouprave koju u Dubrovačko-neretvanskoj županiji i župan i gradonačelnik pozdravljaju, iz Pokreta Otok to vide kao potencijalni problem. Po njima to bi rezultiralo brojnim devastacijama i pogodovanjima diljem obale i otoka. Iako je zakon još u povojima, očigledno je kako je već izazvao mnoštvo reakcija i podijeljenog mišljenja između vlasti i aktivista i građana.